Eto, svemu dođe kraj, pa i najduže do sada svjetskom nogometnom prvenstvu. Dok Španjolska slavi titulu, svijet zbraja i oduzima kontraverze. Počelo je prije početka. Najprije izmišljenom nagradu za mir američkom predsjedniku, nakon toga zabrani nogometnom sudi iz Somalije da uđe u Ameriku, pa nefer tretiranja nogometaša iz Irana. Nastavilo se direktnim miješanjem politike u sport kako bi se poništio crveni karton američkom nogometašu. Uvedene su problematične pauze za osvježavanje igrača, čak i onda kada su neki gledalci oblačili džempere. Kao i pauza od skoro pola sata na poluvremenu finalne utakmice. I cijene karata su bile izuzetno visoke. Neka su bogati gledali siromašne kako igraju nogomet. Onda su se stvari okrenule pa su siromašni gledali bogate kako se loptaju. Na ovom smo svjetskom prvenstvu gledali bogate koji gledaju bogate, a nama su ostali gradski trgovi i televizijski ekrani. Svjetsko prvenstvo se pretvara u proizvod koji se prodaje najbolje ponuđaču. Kreativnost u zarađivanju demonstrira pohlepu. FIFA želi prodati travnjak sa stadiona finala, ali su se pobunili upravljači New Jersey-a. FIFA je uvela sa jednim od sponzora pres konferenciju 2 finalista u poslovnoj dvorani 2 dana prije utakmice, a svatko od navijača koji je želio prisustvovati morao je platiti $80. Novac i samo novac. Pobjednik je zaradio 50, a poraženi u finalu 33 milijuna. Svi ostali proporcionalno plasmanu, ali svi djeluju kao da su financijski namireni. Nije naravno nagrada za mir FIFA dodijeljena zato što tamo vjeruju da američki predsjednik doprinosi miru, nego zato što su ga htjeli na svojoj strani. Nije ni američki predsjednik tražio poništavanje crvenog kartona radi nogometa, nego je se htio pokazati kao zaštitnik navijača uoči novembarskih izbora. Nisu ni pauze za osvježenje uvedene radi igrača, nego radi prostora za reklamu i zaradu. U svjetskim medijima se sumira ovo svjetsko prvenstvo kao ono koje je pružilo visok kvalitet nogometa, ali i ono koje je davalo prednost političkim interesima, favoriziralo komercijalne prihode, smanjilo transparentnost u donošenju odluka i narušilo povjerenje u integritet natjecanja. Dok svega toga dolazi do sukoba između europske i svjetske nogometne organizacije. Više utakmica znači više novca. Velik novac znači politički utjecaj. Utjecaj donosi kontrolu informacija, a to opet stvara pritisak na institucije, pa imamo javni spektakl koji ne brine brigu šta se sve skriva ispod tepiha, niti šta se zbiva iza zavjese. Sve će to, međutim, što bi rekao Goran Bregović, pokriti ruzmarin s njegovih šaš. Ostaće samo tko je osvojio prvenstvo i novac. FIFA je prihodovala u Rusiji $4 milijarde, u Kataru 6,6, a ovaj put 9,5 milijardi. Znači za 8 godina prihod je udvostručen. Ako na sljedećem prvenstvu bude bilo 64 tima, kako već govore, prihodi će biti još veći, pa će prvenstvo možda trajati skoro 2 mjeseca. Ali budimo pošteni, nije nogomet ni prvi ni posljednji pao pod utjecaj novčanica. Vidjeli smo u Kanadi, Meksiku i Sjedinjenim Državama i dosta lijepih stvari, dosta dobrih utakmica. Zelenortska ostrva, mala zemlja smještena na arhipelagu Atlantskog oceana, sa svega 500 milijuna stanovnika, nikada nije bila popularnija. Navijači Norveške su osvojili sve svjetske, a bosansko-hercegovački navijači sve simpatije u regiji. Isto tako atmosfera na stadionima je bila odlična. Mnogi su došli da budu viđeni. Spektakl. Dogodilo se i to da nogomet više nije muška oaza, gdje se jedu sendviče, pije pivo i priča o ženama. Sada dolaze i dame da gledaju dosadnu igru, gdje 22 muškarca ganjaju jednu loptu. Nek im daju još jednu, tako su se šalile. Ali to je trend. Još prije 2 ili 3 godine su utakmicu ženske ekipe Barcelone gledalo 90.000 navijača. Na ovom prvenstvu dame gledaju utakmice, komentiraju i naslađuju se kada žena u crnom na terenu dijeli žute i crvene kartone. U mom društvu se šala nastavila i dobijam obećanje da se ne brinem jer će se, citiram, one boriti za muška prava. Čitam danas da je nakon što su vlasti negdje u Japanu sugerirali muškarcima da nose šorceve radi visokih temperatura, protestirale dame. Anketa je pokazala da njih 53% ne želi da gleda dlake na muškim nogama. Gospodo, znojite se u hlačama ili se pripremite za brijanje.